Krsto Papić bio je ovo. Kad idem ja putom, mirno idem, neko me dira. Ja kaj, molim te, ne diraj me. A čim ovo? Neka osoba može preko svoje radiostanice emitirati sve što želi, onda to može biti i opasno u određenim momentima. Ali i ono. A ovo je razdoblje kraja 60-ih i početka 70-ih, kad je Krsto Papić snimao možda i najbolje dokumentarce u povijesti domaće dokumentaristike. U Hala München Papić se bavi gastarbajterima koji donose dašak modernog zapada u svoje ruralne krajeve. Kad te moja čake obode, istražuje što se oštro dogodi kad pomiješate alkoholne pare i pojedince s kratkim fitiljem. Čvor odmotava čvorove raznih ljudskih sudbina na modernom željezničkom kolodvoru u Vinkovcima. Nek se čuje naš glas, daje priliku i malim ljudima da se čuje njihov glas putem piratskih radiostanica. Mala selska priredba kontrastom starog i novog odlazi u međimursko selo na veselicu izbora za mis i lokalnu priredbu. Dok specijalni vlakovi ispraćaju jugoslavenske radnike na privremeni rad u Njemačku, koji na putem prema obećanoj zemlji pričaju o razlozima svojeg odlaska iz zemlje. Opće postaje Papićeve karijere dobro su poznate. Lisice, Kad te moja čakija obode, Specijalni vlakovi, Život sa stricem. Ali zagrebimo malo dublje. Prvi redateljski posao, Ključ, 1965. godine zajedno s Antonom Vrdoljakom i Ivančom Kljakovićem. Prvi samostalni dokumentarni film, Iluzija, 1967. godine. Računajući namjenske, Krsto Papić je snimio ukupno 46 filmova. Osvajao je naš redatelj između ostalog nagrade u Puli, Oberhausenu, nominiran je za Zlatni globus, dobitnik nagrade je Vladimir Nazor za životno djelo. A jeste li znali da izraz mala seoska priredba dolazi iz istoimenog Papićevog dokumentarca? Hvala Hrvatski filmski ljetopis broj 61 2010. godine. U njemu Juraj Kukoč, Daniel Rafaelić i Tomislav Šakić razgovaraju s našim redateljem u vjerojatno najopsežnijem intervju ikad održanim s Krstom Papićem. Krsto Papić se među velikim hrvatskim filmskim redateljima 20. stoljeća svakako izdvaja svojom političnošću. Čini mi se kako je on uvijek najžešće reagirao na sistem u kojem je djelovao, a govorim o onom sistemu koji smo imali od 45. do 91. godine. Taj njegov otpor prema vladajućoj ideologiji u njemu budio izrazito jak kreativni gen koji je najjače dolazio do izražaja naravno u njegovim dokumentarnim filmovima koji su odreda klasici, usudila bi se reći, dok je u njegovom igranom filmskom opusu došlo do velike promjene kada je taj sistem pao. Nakon 1991. Krsto Papić kao da gubi svoj razlog za kritiziranje i za otpor i njegova djela koja nastaju nakon te godine redom su značajno slabija. Papić je svakako u vrhu hrvatske dokumentaristike i po tome što je on zapravo najbliži onoj iskonskoj dokumentaristici koja se zasniva na naturalizmu. Dakle, on iako je priređivao, nikad se nije petljao u ono što bi ja nazvala dokumentarnim filmskim izlaganjem. Vi kod Papića uvijek imate taj klasičan pristup dokumentarnog filmu, dakle mi promatramo stvari pa makar one bile i priređene. Umijeće pronalaženja pravog protagonista. I u tom smislu ne mislim da je Papić možda sad jedini to radio, ali možda je među našim dokumentaristima pokazivao najveći interes za te svoje protagoniste i najveću svijest o tome da se zapravo film bazira na stupnju zanimljivosti te osobe kojom se bavi. Radi tehnološkog ograničenja snimanja na filmsku traku, koja je bila jako skupa i imalo je se malo, čak Papić sam spominje kako bi se obično za film od 15 minuta dobilo 20 minuta trake. Dakle, vi ste imali nekakvih 5 minuta za ispucat višak, a ostalo je moralo završiti u filmu. Iz današnje perspektive nezamislivo, ali tad se tako radilo i zato je sve moralo biti priređeno u smislu nije se moglo čekati da se nešto dogodi, nego se stvar organiziralo i priređivalo kako bi je se dobilo ispred kamere. Po meni je najslavniji primjer filma Mala seoska priredba,
koji možemo shvatiti kao igrani film ako uzmemo obzir činjenicu da je tu malu seosku priredbu organizirao sam Krsto Papić. Kako bi je onda snimio? I svakako možemo govoriti o hibridnom filmu u današnjem smislu, ali kažem, nije to kod Papića postupak da bi se zapravo stvorio novi filmski rod, nego je to odluka iz nužnosti. Papić je u toj liniji svih tih velikih hrvatskih redatelja koji su bili zapravo ljudi od zdravog razuma. Vidjeli su uvijek u stvarima ono što treba kritizirati, ono o čemu treba govoriti. I vjerujem da oni stvaraju i danas da bi isto tako kritizirali današnji sistem. Dakle, svi veliki umjetnici su tu da dovode stvari u pitanje. I u tom smislu oni znaju da plešu po jednoj tankoj crti gdje nikad ne smiju otići korak predaleko, jer onda se njihov glas više neće čuti. To je veliko umijeće ostati na toj liniji gdje si opet dovoljno prihvatljiv. Ono što govoriš je donekle zamaskirano, ali oni koji znaju će vidjeti što govoriš.